Veliko pozdrav svima i dobrodošli u 32. nastavak Bila Nation Save-a u Bosni i Hercegovini, gdje vodim Čelik iz Zenice. Dobrodošli u nastavak koji zapravo označava početak pete sezone ovog save-a. Ulazimo u novu europsku sezonu, odigrali smo već prvo pretkolo Lige prvaka, izdominirali, mogu to slobodno reći, i danas nastavljamo sa drugim pretkolom, ali prije toga moramo napraviti pregled onoga što smo sve radili, to jest što sam sve radio u ljetnom prijelaznom roku, barem onom što sam do sada napravio u ljetnom prijelaznom roku, iako mislim da se u nastavku neće puno toga promijeniti, neka pojačanja koja već imam u planu, koja još nisu potpisala, ćemo također proći i već jesu, ajmo reći, otvoreni pregovori s njima. No prije toga, udarite like, pretplatite se na kanal, uključite zvonce za obavijesti, podržite rad ovog kanala, možete postati patron ili član, ili iskoristiti thanks opciju ispod videa. Što se pojačanja tiče, zapravo imaju samo dva, iako sam potpisao 5 igrača, sve je počelo još na kraju prošle sezone, možemo to ovdje vidjeti. Stefan Manić iz Željezničara iz Banja Luke je došao, 17 godina, vidjet ćemo hoće li biti što od njega, moguće neće biti ništa, ali bez odštete je došao, tako da mislim da se svakako isplati, moguće da će ići negdje na posudbu, možda će čak i jednu sezonu odraditi u juniorima, pa onda ići na posudbu, ali svakako ga ne vidim trenutno da će igrati u prvoj ekipi. Tu je i Nikola Jelić, napadač, 16 godina, došao iz Hrvatskog dragovoljca, također bez odštete, 5 zvjezdica potential ability, dobre preporuke skauta, pa ćemo vidjeti. Kao što sam rekao, došao je bez odštete, ako bude što od njega super, ako ne bude, ništa nas nije koštao na kraju krajeva, tako da to je sve ok. Vedran Kjosevski je još na početku, to jest na kraju prošle sezone, otišao u Sarajevo, 250.000 eura smo dobili za njega. Zašto se ovi transferi vode pod prošlom sezonom? Zato što se prelazni rok otvara 12.6. a mislim da službeno sezona započinje prije, to jest kasnije. Kojeg točno datuma? Negdje oko 20. ili 18. ili tako nešto. Zato se ovi transferi vode pod prošlu sezonu. Inače, to nisam napomenuo, još tijekom prošle sezone u drugom mjesecu je potpisao Innocent Piri, besplatan igrač, istekao mu je ugovor u Ubuntu Cape Townu, dosta dobro ime za klub, to moram primijetiti. Uglavnom, tamo mu je istekao ugovor, je jednom ušao sa klupe u prošloj sezoni, mislim da će ove sezone ići negdje na posudbu gdje će igrati u prvom timu, tako da skupi seniorske minute. Možda bi mu i ja mogao dati priliku po ovome koliko je on trenutno kvalitetan, no problem je što je on strani igrač, tako da kad rotiram više iskoristim tu priliku da dam ovim nekim domaćim igračima priliku. I malo jesam istraživao i mislim da je najbolja situacija što se tiče Europe u Srbiji, to jest da u Srbiji treba 3 godine iako to ovdje nećemo nigdje vidjeti koliko ja znam, u Srbiji trebaju 3 godine da igrač bude tamo da dobije državljanstvo, tako da mislim da ću sve više igrača i stranaca koji dolaze izvan Europe gledati da šalju na posudbu u Srbiju, da tamo budu barem 3 godine, ako i želim nešto dugoročno, kada ih dovedem s neprimjer 18 godina da do 21. budu na posudbi u Srbiji, da možda tamo dobiju državljanstvo i onda kada se vrate da više ne budu stranci, pogotovo zato što 2030. Tad će to biti manje bitno, ali 2030. i Srbija i Bosna i Hercegovina ulaze u Europsku uniju, tako da bih ja mogao te igrače slati u bilo koju državu unutar Europske unije, no kako god mislim da je nisam našao niti jednu drugu državu koja ima manje to razdoblje za dobivanje državljanstva, tako da vjerojatno Srbija, i nadam se da ću naći nekakav affiliate klub u Srbiji da ih mogu lakše slati tamo na posudbu, tako da to ćemo vidjeti svakako. Innocent Piri će ići na posudbu, vjerojatno u Srbiju ako nađem klub koji će biti zainteresiran, trenutno Voždovac je, tako da je to dobro, ali vidjet ćemo hoće li poslati ponudu. Osim toga, ove sezone potpisali su 3 igrača, jedan od njih je Stefan Leković koji je zapravo prošle godine bio na posudbi, istekao mu je ugovor nakon toga sa Zvezdom pa sam ga potpisao trajno, tako da je on sada ostao u Čeliku. Potpisao je Belmin Ferhatović iz Željezničara, 1 milijun eura je Željezničar dobio za njega. 157 cm, ja sam poprilično siguran da je u prošlom videu kada smo gledali bio 156, nisam siguran 100%,
ali nešto me na to vuče da je tako bilo, tako da u međuvremenu je narastao za 1 cm. Inače, koliko god ovaj 3D prikaz utakmice u Football Manageru bio onako rudimentaran, točno se vidi kada je Ferhatović na terenu koliko je manji od ostalih. To je nešto urnebesno za gledati, tako da možda ćemo to vidjeti i danas. Te je potpisao Semir Telalović, novi napadač kojemu je istekao ugovor u Blackburnu. On potpisuje za čelik i bit će rotacijska opcija, može igrati napadača, može igrati oba krila, može igrati desetku, tako da on nije zamišljen da bude u prvih 11, ali sigurno će se nakupiti minuta kako sezona bude išla svojim tijekom. Tako da bi sada najboljih 11 trebalo ovako izgledati, to je zapravo istih 11 koji smo imali u drugom dijelu prošle sezone, no to je nekako bio i cilj sa svim onim pojačanjima na zimu, da se ovi igrači uigraju i da s ovom ekipom krenemo u novu sezonu. Naravno, Ranđelović neće igrati u ovim današnjim utakmicama drugog pretkola zbog ozljede. Vjerojatno će ga Žiga ili Puščak mijenjati, no moguće da će to biti i Leković ili netko drugi. Uglavnom, i dalje je Rafael Leaj na desnom krilu, iako sam opet tražio nekoga da ga možda zamijeni, no i dalje nisam našao dobru opciju. Bili su na probi i Marquinhos, onaj igrač iz Arsenala, Brazilac, koji je došao na probu, pristao je doći na probu, ali kada sam mu ponudio ugovor, onda je rekao da misli da Čelik nema dovoljno financija da potpiše, tako da potpuno mi je besmisleno zašto je on uopće onda pristao doći na probu. S druge strane, istu stvar je napravio i Mateo Cancellieri, desno krilo iz Lazija, koji mislim da je trenutno ove sezone je negdje na posudbi. Isto je došao na posudbu, istu stvar je rekao, tako da i dalje nisam našao novo desno krilo. Rafael Leaj ostaje ovdje. E sad, možda će potpisati Veton Tuša, igrač koji ima državljanstvo i Makedonije, tako da ne spada u kvotu stranaca, to je svakako dobro. Već sam ga imao na radaru nekoliko sezona, inače 4 sezone u Dinamo Cityu odlične, 13, 14, 12, 19 golova, igraju odlično, to jest igrao je tamo odlično, istekao mu ugovor, može pokriti poziciju napadača, oba krila, on će možda tu preuzeti na sebe neke minute, ovako profilom mislim da izgleda bolje od Leaja, da, vidimo to i ovdje, ovaj zeleni dio je bolji kod Tuše, ali nisam siguran da je on to rješenje dugoročno. I dalje mislim da trebamo dovesti desno krilo, pitanje je tko će to desno krilo biti. Desno može igrati i Ferhatović, no kao i Tuša problem je što on desna noga, a treba mi tamo lijeva, Leaj je lijeva noga, tako da ne znam kako će to na kraju biti, ali mislim da što se ove sezone tiče da će Leaj, Tuša i Ferhatović popuniti tu poziciju, uz naravno Amara Berbića, tako da, a može to igrati i Telalović na kraju krajeva, tako da nekako ćemo se krpati ove sezone, ali za sljedeću sezonu svakako trebam novo desno krilo i dalje imam 12 milijuna eura za potrošiti, ali ne znam na koga bi ih potrošio, jer igrači koji koštaju toliko ne žele doći kod mene, tako da možda opet na zimu budemo imali prelazni rok sa dovođenjem nekoliko igrača koji će onda za sljedeću sezonu će se od njih tražiti da se uigraju pa da s tom ekipom ulazimo u sljedeću sezonu. No ja sam se raspričao o transferima i previše je vremena otišlo na to. Što se tiče prvog pretkola, Malteški Hibernians je bio naš protivnik i bila je dobra odluka da jednostavno ne snimam što će se događati u prvom pretkolu, jer razbili smo ih 2 puta po 9-0. Ferhatović je u te 2 utakmice zabio 5 golova, bio je efikasan i Delibašić sa također 5 golova, zabio je i Ađić 4 pogotka i 2 asistencije upisao, nije bilo uopće smisla da to snimam, 2 puta po 9-0 to smo riješili i u drugom pretkolu nam je protivnik Šerif. Šerif je već bio naš protivnik u drugom pretkolu prije 2 sezone, tada u prvih 11 mogu to pročitati te prve utakmice koje smo dobili kod kuće 4-3, Kiosevski, Sivac, Simić, Cvetko, Marićan, Lovu, Varešanović, Kapić, Leaj, Mladenovski i Vlahović. Tu ima nekoliko igrača koji uopće više nisu kod nas, Kiosevski, Cvetko, Varešanović, Mladenovski, Vlahović. Neki koji su otišli, na primjer Simić i Mladenovski koji su bili na posudbama, bi vjerojatno danas igrali da su kod nas, ali nisu. Ali ima i nekoliko igrača koji da su i dalje tu ne bi bili niti blizu prve postave. Mislim da svakako jesmo puno bolji u odnosu na to prije 2 godine. Vidjet ćemo kakav je Šerif u odnosu na to prije 2 godine. I rekao bi da se možemo prebaciti na te utakmice, da ne trošimo više vremena. Na probi mi je i Fabijan Buntić, to nisam stigao napomenuti. Golman
koji bi bio domaći igrač, koji ne znam koliko bi novaca tražio, otprilike 400.000 eura, ne znam je li bolji, vjerojatno je bolji od Catania, a možda i nije. Catania ima 200.000 eura, ovaj bi tražio 400, prednost Buntića je to što bi bio domaći igrač, prednost Catania je to što je mlađi igrač, to je golman, ali sve u svemu mislim da Buntić bi bio solidna opcija, ali mislim da se ne isplati ulagati te novce, jer bi on tražio da bude important player, sa dva important playera mislim da to ne bi išlo, jer tu rolu ima i Catania, tako da to bi bilo problematično. Kada bi, na primjer, ne želim da se to dogodi, ali kad bi se Catania, na primjer, ozlijedio na neki duži period, onda bi Buntić upao i bio potpisan. Ovako to neće biti slučaj. I umjesto Bulata će igrati Kapić, je njegova prva zamjena, Kapić je ozlijeđen, Fejzić je druga zamjena, Fejzić je ozlijeđen. Dosta problema na ove dvije pozicije zadnjih veznih. Innocent Piri je tu također, ali mislim da će trenutno odigrati, ne, odigrat će Chris Garner ovu rolu. Chris Garner koji je danas igrao neku utakmicu i on je pogotovo problematičan po pitanju kondicije, tako da neće igrati Chris Garner. A očito će igrati Marko Bulat, pa ćemo vidjeti unutar utakmice što ćemo raditi, kako ćemo ih mijenjati, barem što se ove prve utakmice tiče. Uglavnom Catania, Karničnik, Van der Zuven, Lipušček, Ibrahim, Babec, Bulat, Leaj, Ndlovu, Ađić i Baždar. Sve to otprilike poznato što se kraja prošle sezone tiče. Tako da s tom ekipom idemo u ovu utakmicu. Ovo bi trebali proći, mislim da jesmo favoriti protiv Šerifa. Problem je što bi nas eventualno, prođemo u treće pretkolo što vjerojatno hoćemo, tamo bi nas trebao čekati Šahtar. I koliko god ja znam da smo mi prošle godine izbacili Šahtar u playoffu, nisam siguran da još uvijek možemo reći ok, Šahtar smo izvukli, to rješavamo bez problema. Tako da to ćemo vidjeti što će biti s time, ali time ćemo se baviti u sljedećem videu. Danas je na rasporedu Šerif, obje utakmice. U istom terminu Dinamo je u Ateni, igra protiv AEK-a, a Crvena zvezda je u Koperu, igra protiv Kopera. Tako da to su parovi ovih klubova koji bi vama mogli biti zanimljivi dok Leaj zabija. Ovo je bila, ne znam kako bi to nazvao, ali tipičan FM gol. Vidimo Ibrahima koji se tamo zabija u korner zastavicu i onda se samo na jednom okreće i pronalazi Leaja. Iako ovo mi je čudno da lopta nije izašla van. Nekakav luk mali je imala, ali na kraju nije izašla van. Tako da je Leaj naciljan, ono što se kaže, u trepavicu, a mi smo došli do poluvremena 1-0. U utakmice gdje nam Šerif još uvijek nije opalio po golu, to je vrlo pozitivno. Mi imamo 10 udaraca, 5 u okvir, tako da dominiramo ovim prvim dijelom, ovih prvih 55 minuta. I sada ovo je prvi highlight gdje Šerif ima loptu. Da vidimo hoće li što napraviti. Sila je na lopti, Alija Sila iz prvog udarca Šerifa prema našem golu. Ovo svakako nije nešto čemu sam se nadao, svakako nije nešto što lijepo izgleda, a evo i novog highlighta za Šerif. Ovaj udarac iz kuta smo za sad odbili, no Šerif je i dalje u posjedu. Badolo do nekog igrača čudnog imena. Armel je sada na lopti, pa Tovar. To je vjerojatno jedini igrač koji se sjećam iz onog našeg prvog susreta. Alija Sila zabija još jednom. Vodi Šerif 2-1, preokrenuli se rezultat. Umjesto Bulata neka uđe Ađić. To jest Ađić će se spustiti dolje. Umjesto Bulata će ući Delibašić. Umjesto Baždara Telalović. Baždar je bio ozlijeđen, mislim da on uopće nije igrao niti jednu pripremnu utakmicu. Tako da ga možda nisam ni trebao staviti od prve minute. Ali sada će Telalović ući. Za sada te dvije izmjene. Ali ovo je katastrofalno krenulo. Prvih, koliko je to bilo, 56 minuta nisu nam uputili udarac prema golu i onda dva udarca, dva gola, preokret, vodi Šerif, pa se sada opet moramo vaditi. Babec je na lopti, Babec vraća do Lipušćeka, gradimo sada mi napad, opet Lipušček do Ibrahima, ovaj će vjerojatno vratiti loptu natrag, tako je. Pa sada skroz natrag do Catania. Ovo ide jako dobro, jako ofenzivan napad. Leaj na Ndlovua. Ndlovu će skoro izgubiti loptu. Ađić na Leaja. Telalović je
bio u offside-u. Ostalo je 1-2, Ibrahim ima novi korner koji za sad nije prošao, no zadržat ćemo posjed. Van der Zuven nije došao do lopte, ali je Karničnik, Babec, pa Lipušček. Lipušček je na lopti, pa Ibrahim do Delibašića, opet Ibrahim, opet Delibašić i Telalović. Semir Telalović je iza u offside-u. Semir Telalović je u offside-u, vidjet ćemo to sada ponovo. Ne, ovdje je već Delibašić bio u offside-u, to je suđeno, još mi je malo to čudno izgledalo da je Telalović bio u offside-u, ali Delibašić je prije toga bio u offside-u, tako da nema ništa od pogotka. Ađić ima slobodan udarac, Vasilije Ađić do Delibašića, ovaj će pucati preko gola. Ok, prilika, vrijedilo je pokušati, no katastrofalno je to završilo. Ibrahim sada ponovo ima korner, ponovo to nije dobro, ali opet je Ibrahim na lopti, sada puca pored gola. Ibrahim je inače, ja sam i zaboravio koje je nacionalnosti, ali Nigerijac, tako je da, Nigerijac, pokušao je iz kornera, nije uspjelo, pa je pokušao ponovo, nije uspio, a ja, što se tiče zamjena, nemam nešto pretjerano opcija na klupi. Možda jedino, Leaj je zabio taj pogodak, ali Leaj igra, osim toga, ne baš pretjerano dobro. Umjesto njega da uđe Belmin Ferhatović. Zatim, nema tu nešto pretjerano puno opcija. Zapravo Ferhatović će na desetku, a desno će Berbić. To su četiri izmjene. Može Sivac na desnog beka, jer Karničnik također igra loše, ali nisam siguran da će zamjena desnog beka nešto revolucionarno donijeti. Problem je što prema naprijed nemam nešto izmjena na klupi. Idemo polako prema kraju, već je 89. minuta i čini se da će tu završiti ovo našim porazom. Izdominirali smo Šerifa, ali smo izgubili i trebat ćemo se u Tiraspolju vaditi. Trebat ćemo ići po preokret. Hoćemo li uspjeti u tome, ne znam, ali vidjet ćemo u uzvratu. A pred drugu utakmicu Marko Bulatina 100%, tako da je to jako bitno. Vraća se i Ranđelović, mogao bi igrati, ali mislim da ga neću još uvijek forsirati, tako da danas on neće igrati, igrat će opet Žiga Lipušček kao i u prošloj utakmici. Baždar također se vraća pomalo, opet će startati, možda bi jednostavno Telalović trebao biti prvi napadač, ali vjerujemo u Baždara, on će startati, tako da ovo je prvih 11. Poprilično slično kao i u prvoj utakmici. Zapravo isto kao u prvoj utakmici, Marko Bulat tad nije bio na 100%, ali je startao koliko se sjećam. Da, tako da identična postava kao i u prvoj utakmici. U međuvremenu su potpisali neki novi igrači, pa je tako Nikola Mituljikić došao na posudbu iz Crvene zvezde, desno krilo, to je ono što nam treba. I dalje, ne mislim da je on dugoročno rješenje, ali za ovu sezonu on bi čak možda mogao i prestići Leaja i biti prvo desno krilo, nisam siguran da će to tako biti, ali po atributima bi on to trebao biti, ali Leaj bez obzira na atribute isporučuje, tako da ćemo vidjeti što će biti odluka. Ovo kad pogledamo, onda je Mituljikić jasno rješenje prvo na tom desnom krilu, ali i dalje vidjet ćemo što će se dogoditi. Također potpisao je i Veton Tuša, o kojem sam već govorio, on je sada naš igrač, igrao je protiv Kozare između ove dvije utakmice. Na probu je došao još jedan igrač, Nikola Moro, ali koliko je on propo tijekom ove 4 sezone. Baš mi je čudno da su ga u Football Manageru tako loše napravili. Doduše, prošle sezone je, to jest pretprošle sezone je bio gotovo standardan, ne baš standardan, ali 19 startova i jedan ulazak s klupe, prije toga je bio standardan jednu sezonu, onda jednu sezonu nije uopće igrao. Moguće da je bila nekakva ozljeda, pa je da je zbog tog propo. Da, ligamenti, 6 mjeseci je bio out zbog ligamenata, tako da to je možda taj problem koji je njega zadesio. Doveo ga jesam na probu, ali mislim da će se pokazati da je uopće nije dovoljno kvalitetan da bi ga potpisao, tako da vjerojatno će odraditi probu i vratiti se odakle je došao. Uglavnom, prvih 11 znamo, klupu znamo, sve znamo, idemo pokušati u Tiraspolju izboriti prolazak u treće pretkolo. Prva utakmica između Šahtara i Valura iz Reykjavika je završila pobjedom Šahtara 2-0 na Islandu, tako da su oni vjerojatno već prošli u treće pretkolo. Oni bi nama tamo trebali biti protivnici, ali šta je sada Baždar? Baždar kao da je došao do lopte i onda stao i prepustio loptu golmanu Šerifa. Ovo je dosta
čudno izgledalo. Uglavnom, Šahtar je vjerojatno već prošao, ako prođemo igraćemo protiv Šahtara. Ako ispadnemo, moram priznati da uopće nisam uopće uzimao u razmatranje i gledao protiv koga bi igrali ako ispadnemo, jer nisam uopće tu opciju uzimao u obzir. Možda sam trebao, jer uvijek postoji opcija da ispadnete. Isto se tako nismo nadali porazu od Levskog, od Celtika u prošloj sezoni, pa smo ispali, tako da sam trebao ostaviti mogućnost da ispadnemo od Šerifa ovdje. Iako ono što me malo i kvari igranje Football Managera, evo dobili smo gol, Abu Utara. Prošle sezone smo ušli u ligašku fazu, onu glavnu fazu Lige prvaka, i sad se već podrazumijeva da svake sljedeće sezone minimalni cilj je ta ligaška faza ili ono što je prije bilo grupna faza. Podrazumijeva se da je to sad minimalni cilj, da jednostavno ništa manje od toga ne dolazi u obzir, ali mi bi ovdje mogli ispasti, što je onako, možda bi dodalo malu draž cijelom ovom sejvu da nakon jednog velikog uspjeha sljedeće sezone malo podbacimo. Ali i dalje, kao što sam rekao, ne znam protiv koga bi igrali u trećem pretkolu, pretpostavljam Europske lige, pretpostavljam, nisam siguran. Ađić puca pored gola, mi smo prvu utakmicu izdominirali, ali drugu utakmicu igramo katastrofalno, barem prvih 35 minuta, tako da što se nas tiče, ovaj početak uopće dobro ne izgleda što se prolaska dalje tiče. Iako sam ja već negdje prolazak protiv Šerifa zapisao kao nešto sigurno što će se dogoditi. Ndlovu je na lopti, puca, pogađa. Ajmo malo, neću reći sreće, dobro je na ciljevo Ndlovu, ali nije baš da svaki udarac iz daljine ulazi u gol. Pa ajmo reći da nas je malo Football Manager nagradio zbog one dominacije u prvoj utakmici, no i dalje smo mi u minusu. Iako sada smo mi u onoj situaciji kao Šerif u prvoj utakmici, imamo jedan udarac u okvir gola, jedan gol. Doduše, Šerif je u prvoj utakmici imao dva udarca ukupno, ne samo u okvir gola, nego ukupno, i oba udarca su ušla u mrežu, tako da još uvijek zaostajemo. Bulać sada ima priliku iz daljine, on je pogodio vratnicu, još jedan dobar udarac bio, no ovaj nije ušao u gol. Idemo sa 1-1 na poluvreme, sa zapravo minusom idemo na poluvreme. Samet Baždar igra očajno, 6-3 ocjena, tako da će on izaći. Ne moram zapravo niti čekati 60. minutu, može i ovoj 52. i 3. kako god, ući će Telalović i umjesto Ađić igra loše, ali mislim da Ađića još uvijek neću vaditi. Također ostali se za sad ne ističu kao neko ko bi trebao izaći, za sad neka bude ta jedna izmjena. Inače, ovo mijenjanje u 52. sada minuti me podsjetilo na vrijeme dok je Allegri bio trener Milana, i on je obavezno svaku utakmicu 51. druga minuta ide izmjena. To mi nikad nije bilo jasno, ako si ga mislio zamijeniti, mogao ga zamijeniti na poluvremenu, a ne čekati 51. drugu minutu, no dobro, ali sada sam ja mijenjao u 50. A možda nije bila druga nego treća ili tako nešto. No vidjet ćemo hoće li nam to donijeti nešto pozitivno. Ovo je izgledalo, animacija je izgledala kao da bi mogao biti faul za 11 terac Šerifa, no dobro je na kraju izašlo sve. Ndlovu je uzeo loptu i on će predati loptu protivnicima. Imali smo dobru priliku za kontru, ali krivi pas Ndlovua i to je upropašteno, tako da Šerif ide u novi napad. Badolo do igrača na A, Abu Utara zabija svoj drugi pogodak danas, Šerif vodi 2-1, ukupno 4-2. Ovo stvarno ne izgleda dobro i opet mi imamo više udaraca u okvir, ali kako je Kiosevski pretprošle sezone, prošle sezone je on dobro branio protiv Dinama i protiv Šahtara, ali kako je pretprošle sezone Kiosevski bio katastrofalan u kvalifikacijama, tako sada Katanjo 6-4 ocjena, prvu utakmicu ne moramo niti komentirati, iz dva udarca je primio dva pogotka, ali sada trebamo nešto mijenjati, to će biti sljedeće iz obrane. Lipušček je jako loš, Karnišnik je ok, tako da
izaći će, ovako ćemo, ići ćemo u onu provjerenu opciju koju smo imali protiv Dinama kada smo ih okrenuli u Zagrebu. Idemo s tri iza, idemo s dodatnim napadačem. Umjesto Lipuščeka neka uđe Delibašić, umjesto Adžića će ući, imam li još kog ispod, mislim da nemam. Išić je ispod, on mi ne treba. Ferhatovića bi nekako trebalo uvesti i to na način da će Delibašić lijevo, Leajić je u napad, a Ferhatović desno, ovako nekako. Ibrahim također nije stoper, ali zasad neka odigra kao stoper, to su tri izmjene, ali ovo će biti formacija i sastav za, neću reći zadnjih 20 minuta, ali s time ulazimo u zadnjih 20 minuta, sigurno će se još nešto mijenjati ili ćemo vidjeti kako će se već rezultat kretati. Ide Šerif u novi napad, Leuku ili kako god bi se to čitalo, Abu Utara, Badolo, imao je priliku ali je bio u ofsajdu ili je promašio cijeli gol, uglavnom nije korner, nije bila obrana Katanja, ostaje 2-1 i dalje se ništa ne događa, imamo loptu, možemo li sada, ako dođemo iz ove prilike do gola, možda imamo šanse, ako ne dođemo, onda će biti problematično. Telalović ubacuje, ništa, Delibašić puca preko gola, ništa. Imam li ja tu još išta da mogu napraviti da idemo još više u napad? Na klupi od napadača su Škrijelj, Krilo, Berbić. Neka izađe Nglovu sam zato što ću osvježiti napad. Umjesto njega će ući Berbić. Leaj također nije najjači, ali ne vrijedi mi vaditi njega. Možemo jedino u kompletan rizik ići, izvaditi još jednog stopera, uvesti Škrijelja. E sad, ovakva formacija ako prođe, ako mi ne primimo gol do kraja, to će biti uspjeh. No mislim da sa ovakvom formacijom više prilike za gol će imati Šerif nego što ćemo mi imati. No trebamo riskirati, to jest nemamo šta za riskirati, onako ispadamo. Vjerojatno do kraja, po starom dobrom običaju, htio sam reći, neće biti ništa, bit će nešto, ali ne ono što želimo jer će biti ozljeda Leaja i mislim da smo sada ispali. Imamo priliku za Šerif u 93. minuti. Artundaga će, ili kako god, izvesti, staje slobodan udarac, ubačaj na drugu vratnicu, nije prošao. Šut nije prošao, ali toliko je malo do kraja, minuta još, pola minute, 10 sekundi, kraj je utakmice, ispali smo od Šerifa i neće biti ponavljanja uspjeha od prošle sezone kada smo ušli u Ligu prvaka. Protiv koga ćemo igrati u trećem pretkolu, mene sad to samo zanima i u kojem trećem pretkolu ćemo uopće igrati, vjerojatno Europska Liga, Champions Path, third round protiv poraženog iz susreta Valura i Šahtora. To se dobro namjestilo da se igra protiv istog para, tako da vjerojatno Islanđani će biti naš sljedeći protivnik i to u trećem pretkolu Europske lige. Da, kao što sam rekao, Valur Reykjavik će biti naš protivnik u trećem pretkolu Europske lige. Oni su ispali od Šahtora 2-0 i 3-0, tako da ta stvar je jasna. Mi ćemo igrati za playoff, ždrijebe playoffa tek 16.8. To će biti nakon što mi odigramo obje utakmice, tako da se ne mora, tako da ne moramo sada čekati na ždrijeb playoffa. Dinamo je ispao od AEK, oni će igrati protiv Lincoln Red Impsa, to će biti lagano za njih. Ali ono što se nas tiče, Valur je sljedeći protivnik, Valur je zapravo u sljedećem videu dvije utakmice protiv Valura. Nećemo ove sezone igrati Ligu prvaka, nadamo se da ćemo igrati Europsku ligu, ako ne, vjerojatno ćemo igrati, iako to još uvijek nismo osigurali, ali vjerojatno ćemo igrati konferencijsku ligu ako ne uspijemo proći Valur i onda sljedećeg protivnika. Ali tu smo došli do kraja, dok Demir Škrijelj želi na posudbu, ali mislim da na posudbu neće ići, ako bude išao, ići će za stalno. Ispali smo, neočekivano, ali to je valjda isto dio Football Managera, zato lajkite video, komentirajte video, pretplatite se na kanal, uključite zvonce za obavijesti, podržite rad ovog kanala, možete postati patron ili član ili iskoristiti thanks opciju ispod videa, a mi se ponovo vidimo sutra sa Islandom i Valurom, tako da do tada uživajte i lijep pozdrav.